Blagdanska atmosfera kao i svake godine u domu za starije i nemoćne u Slavonskom Brodu. Još jedna božićna priredba za sve korisnike. I ove godine smo pripremili prigodan koncert, možemo to tako već nazvati, u susret božićnim blagdanima. Kao što vidite, naš domski prostor je i ove godine uređen zajedničkim snagama u božićnom duhu. Sve te pripreme traju nekakvih skoro dva mjeseca. Poslije Međunarodnog dana starijih osoba započeli smo i sa probama. Danas ćete imati priliku vidjeti i dramsku skupinu koja je u aktivnostima doma u sklopu radne terapije, tako da će biti žive jaslice. Poseban gost već četvrtu godinu za redom bio je Zbor umirovljenika Zlatni klas. Priredili smo prigodan program. Meni je izuzetno drago i čast da nastupamo, evo sada tradicija, četvrtu godinu za redom, što i cijelom zboru našem umirovljenika Zlatni klas i meni osobno je to drago, jer to su božićni blagdani, novogodišnji blagdani, da i mi pridonesemo malo toj radosti, tom veselju i da se zajedno tu družimo. To mi je zaista drago. Meni je ovo prvi puta da nastupam za ovaj božićni koncert ovdje u domu umirovljenika i jako sam sretna radi zbora, jer oni vidim da su jako uzbuđeni radi toga i vole javne nastupe. Ovu godinu ocijenila bi vrlo dobro, prije svega zato što su korisnici doma i njihov život bili obogaćeni svakakvim različitim aktivnostima koje smo tijekom godine organizirali, posjetama djece iz osnovnih škola, srednjih škola i tako dalje. Radili smo maskembal, zatim imali smo uskrsnu priredbu, sada božićnu priredbu i priredbu povodom Međunarodnog dana starijih osoba i tako dalje. Čestitam svima Božić i Novu godinu i sve, nek bude sve veselo i zdravo.